Evo, ovo je prvi put za jarzu, nadlačenje nad jarzom, ovo će biti zanimljivo. Znači, oni koji ispadne ubadu upadaju. Nisam baš siguran kako su podijeli oženjeni i neoženjeni, tako nešto. Moja da ovdje većinom vidim neoženjene. Naravno, pravila nisu utvrđena. Još je borba. Odvuču se se ovdje. Ne, sam morat će ponovno izgledati.